Valentin je moj najbliži suradnik i prijatelj kroz 10 godina. U proteklih 10 godina je od člana HNS-a došao do predsjednika podružnice, potpredsjednika županijske organizacije, predsjednika županijske organizacije, ali ono što je važno da je izrastao političara, bio je osoba najdubljeg povjerenja i prvi operativac. Na prvom mjestu bi istaknuo prirez. Andro Vlahušić kao HNS-ov gradonačelnik smanjio je prirez sa 15 na 10%. Ja ću ga ukinuti. Dakle, od 1.1.2018. godine prireza u gradu Dubrovniku više neće biti. 20.000 naših sugrađana zaposlenih dobit će veće plaće, značajno veće plaće na godišnjoj razini. I to je briga o našim sugrađanima. Parking. Mjesečna karta za parking danas je 60 kuna. Formiranjem gradskog vijeća, novog gradskog vijeća, mjesečnu kartu za parking spustit ćemo na 30 kuna, na 1 kunu dnevno. Ja mu želim puno sreće, želim mu da se istakne svojim idejama i promišljanjima grada u budućnosti. Naravno da se osvrne i na sve ono što je bilo i kako i na koji način se vodio grad u prošlosti. Jedino što mogu komentirati da rješenja kada jedan čovjek bira kandidata nikada do sada nisu bila dobra rješenja. Međutim, naravno, kao i svaki put do sada, građani će odlučiti o tome koliko je to bio dobar izbor.